Iz gore navedenih razloga, ovo sudsko vijeće, nakon što je razmotrilo sve dokaze i argumente stranaka, statut i pravilnik, a na osnovi pravnih nalaza i utvrđenog činjeničnog stanja iznijetog u presudi, proglašava vas krivim kao sudionika udruženog zločinačkog pothvata po sljedećim optužbama. Točka 1. Progon kao zločin protiv čovječnosti. Točka 2. Deportacija kao zločin protiv čovječnosti. Točka 4. Pljačka javne i privatne imovine kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Točka 5. Bezobzirno razaranje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Točka 6. Ubojstvo kao zločin protiv čovječnosti. Točka 7. Ubojstvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Točka 8. Nečovječna djela kao zločin protiv čovječnosti. I točka 9. Okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Raspravno vijeće proglašava da niste krivi po točki 3. Nečovječna djela, prisilno premještanje, kao zločin protiv čovječnosti. Kad je riječ o odmjeravanju kazne, vijeće je kao otežavajuće okolnosti smatralo težinu kaznenih djela, posebno veliki broj zločina